Pomorci s broda Katine šibenskog brodarstva prije godinu dana prisilno usidrenom u Jemenu ovih dana proživljavaju dramu. Država želi naplatiti davanja na plaće koje nisu, a vjerojatno i neće dobiti. Idemo u Rijeku. Klaudija, hoće li se situacija riješiti u korist pomoraca? To još nitko ne zna. Naime, 10 su mjeseci četvorica riječkih pomoraca bili na brodu Katina bez struje, vode, hrane i plaće. Brod su vjerovnici prisilno zaustavili kako bi ga prodali i namirili potraživanja. Pomorci sada hoće li dobiti plaće ili ne, to zaista sa sigurnošću nitko ne može ustvrditi. Pomorci su razočarani birokracijom i njezinim nepovjerenjem. Oni su se ponovno otisnuli na more kako bi podmirili svoje obaveze, spriječili ovrhe i neugodnosti svojim obiteljima. Još se nisu oporavili od šokova u Jemenu, a bolesne i za plaće prevarene pomorce Branka Mičetića, Vladu Podobnika, Denisa Malnara i Davora Brozičevića stigla je nova noćna mora. Porezni dug od 14, 18 i više od 20.000 kuna na osnovi 11 plaća koje nisu dobili ne mogu platiti. U sindikatu pomoraca od Ministarstva financija očekuju. I da na osnovu zakona napravi oprost, odnosno prvo napravi odgodu, a u onom trenutku kad se spozna sa 100% sigurnošću da oni te novce neće nikada ni dobiti, da onda i napravi otpust ugovaranja. Branko Mičetić, iscrpljen neljudskim životnim uvjetima na brodu, dobio je moždani udar. U HZZO mu to ne priznaju kao ozljedu na radu. Dijagnozu ne mogu dovesti u vezu s okolnostima u kojima je živio mjesecima. Za mene je to još uvijek povreda na radu. I to čista povreda na radu o kojoj bi HZZO-ovci trebali povesti računa. Ne sa empatijom, nego baš na osnovu činjenica. Da su nesretni pomorci ugovor o radu sklopili s hrvatskom tvrtkom, doprinose bi im platila ona. Ovako, na osnovi prijave ukrcaja na brod, porez im je određen, a strani poslodavac nije isplatio plaće. Rješenja za takve slučajeve za sada nema, no moguće je. Da se kompaniji, odnosno i nas posrednike na neki način obveže da mi u ime poslodavca eventualno plaćamo te doprinose. Možda bi to bilo jedno rješenje, ja ne znam. U slučaju hrvatskih pomoraca s Katine trenutačno zadnju riječ ima Ministarstvo financija.